ja bez uvoda, je. Može. Dobar dan, dobrodošli u Primorsko-goransku županiju na redoviti tjedni pres kolegi. Gdje ćemo vas ukratko izvijestiti o aktualnostima koje su nam se, odnosno najbitnijim stvarima koje su se prošli tjedan dešavale. Prva od kojih je svakako, bih ja izdvojio, konferenciju Gorski Kotar u fokusu. Čuli ste, čitali, gledali, konferencija je bila dugo najavljivana i moram reći da sam osobno vrlo zadovoljan njezinim rezultatima. Zadovoljan sam što je dvorana bila ispunjena, što je bilo puno ljudi koji su došli pomoći nam staviti Gorski Kotar u fokus. Rasprave su bile, paneli su bili vrlo interesantni, tamo su sudjelovali svi oni koji zapravo mogu, imaju što reći o tome kako bi Gorski Kotar u budućnosti trebao izgledati. Uz župana, moju malenkost, ljude iz županijskih ustanova, bili su prisutni naravno i djelatnici ministarstva, pomoćnica ministrice regionalnog razvoja, gospođa Mišković, koja je u vrlo kvalitetnoj raspravi u panelu zapravo potvrdila ono čemu smo se i nadali, da će se suradnja između ministarstva i Primorsko-goranske županije na pitanju donošenja novih podzakonskih akata u okviru Zakona o brdsko-planinskim, ali i u okviru Zakona o potpomognutim područjima, nastaviti i nadalje. One zaključke koji su doneseni na samoj konferenciji proslijedit ćemo ministarstvu u narednim danima. I naravno, nadamo se da ćemo sa zahtjevima koje smo jasno formulirali i prije, ali i na toj konferenciji, postići naš cilj da podzakonski akt, zapravo program mjera za razvoj brdsko-planinskih područja, bude puno kvalitetniji dokument nego što bi bio bez našeg učešća. Ono što ću također naglasiti, župan je već najavio na samoj konferenciji, naš novo osnovani fond za Gorski Kotar koji smo planirali ove godine u proračunu Primorsko-goranske županije, rebalansom na narednoj skupštini ćemo ga pojačati sa dodatno 1,5 milijuna kuna. Isto tako planiramo pomoć Goranima koji nisu svojim sredstvima u stanju realizirati do kraja projekt pretovarne stanice Sović-Laz u Delnicama sa otprilike 2 milijuna kuna, mislim da je toliko iznos koji nedostaje. O svemu tome će biti naravno više riječi na sljedećoj županijskoj skupštini. Također ćemo u okviru naše regionalne razvojne agencije zadužiti posebno regionalne koordinatore koji će imati svoje radno mjesto upravo u Gorskom Kotaru, a posao tih ljudi će biti da konstantno na dnevnoj bazi komuniciraju sa Ministarstvom regionalnog razvoja kako bi i intervencijski plan koje ministarstvo planira za Gorski Kotar i za ostala područja poput Gorskog Kotara bio što kvalitetniji, naravno da bi zajedno došli do puno kvalitetnijih rješenja za smanjenje depopulacije, odnosno rješenje svih onih problema koje Gorski Kotar danas ima. Toliko o konferenciji i o Gorskom Kotaru. Želja mi je bila da to bude prva zapravo tema s kojom ćemo vam se obratiti. Još bih spomenuo naravno iz djelatnosti županije od prošlog tjedna raspodjelu sredstava, najnoviju raspodjelu sredstava za sufinanciranje manifestacija i drugih događaja od općeg značaja za Primorsko-goransku županiju koji je donesen na prošlom kolegiju župana. Ukupno se raspodjeljuje 442.000 kuna za 50 prijavitelja, odnosno 57 manifestacija, događaja i programa. Imate u materijalima sve kojima se raspodjeljuje i evo, pročelnica nakon mene će još o jednoj raspodjeli, dakle Primorsko-goranska županija gotovo na svakom svom tjednom kolegiju donosi odluke o raspodjeli sredstava, bilo da se radi o redovnim djelatnostima upravnih odjela ili o onome što volimo nazivati nadstandardnim aktivnostima. I još bih samo jednu kratku najavu, koliko mi dopustite, sutra je, kao što znate, Nacionalni dan hitne medicinske pomoći, hitne medicinske službe u Republici Hrvatskoj. Mi smo kao Primorsko-goranska županija ove godine domaćini i sutra ćemo imati priliku, evo ovdje kod nas na Korzu u 12 sati, vidjeti
pripadnike hitne medicinske službe iz cijele zemlje, njihove timove sa vozilima na Korzu i naravno nakon toga će biti u 12 sati i 45 minuta, da Andreja? U 12 sati i 45 minuta u guvernerovoj palači svečanost povodom Nacionalnog dana hitne medicinske službe. Evo toliko, ukoliko budete imali pitanja ili imate, možete sad ili kasnije. Hvala lijepo. Dobar dan. Evo ja bih vas samo kratko izvijestila da je županija i ove godine za programe u socijalnoj skrbi i skrbi o mladima u 2019. godini rasporedila gotovo 1.400.000 kuna, odnosno točno 1.385.500. I nadalje za udruge s kojima inače partnerski ostvarujemo svih onih 5 prioriteta koje je županija zacrtala, tako da smo najviše se usredotočili i nadalje za žrtve obiteljskog nasilja, posebno iz razloga što je u tijeku priprema za izradu akcijskog plana za žrtve obiteljskog nasilja, zatim za skrb o beskućnicima, za osobe s invaliditetom, kvalitetno provođenje slobodnog vremena djece i mladih, društveno poduzetništvo i ostale marginalizirane skupine i osobe s posebnim potrebama. To je znači šesti raspored od kad je ustrojen ovaj odjel, šesti put dodjeljujemo sredstva ovim udrugama koji su nam partneri u provođenju u stvari strateških ciljeva županijskim, tako da je do sada više od 7,5 milijuna ovih šest rasporeda, znači milijun eura, više od milijuna eura je samo iz odjela za socijalnu politiku i mlade dodijeljeno udrugama, što smatramo da je jedan značajan iznos i jedan dobar poticaj udrugama, upravo da naglasimo koliko nam je važan civilni sektor i kako bez njega u stvari ne možemo ostvarivati naše ciljeve, ne u onom obimu, onoj kvaliteti koliko bi to bilo potrebno. Tako da vjerujemo da ćemo njegovanjem tih partnerskih odnosa u biti nastaviti jednu dobru suradnju izvršnog i civilnog dijela, a na dobrobit u stvari krajnjih korisnika, jer ono što je jako važno iz ovih sredstava mi u stvari osiguravamo i određena radna mjesta, to uglavnom mladih ljudi, stručnih ljudi i mislim da je to isto jedan dobar put njegovanje takvih nadstandarda da se i kreiraju uvjeti za formiranje novih radnih mjesta. Ukoliko vas nešto konkretnije interesira, stojim na raspolaganju i još bih samo rekla da mi u ovom tjednu organiziramo, iako će biti posebna presica, ali voljela bi već danas da se za to čuje, da će naš savjet mladih Primorsko-goranske županije zajedno sa savjetom mladih Istarske županije i ove godine organizirati akciju Gremo na Učku, četvrtog. Kreće se već od jutra, o hodogramu ćete dobiti informaciju od savjeta mladih, mislim da je drugog najavljena presica. Znači, ponovno će se obilježavati Dan Europe i pobjede nad fašizmom. Hvala, počelnici i zamjenici, imaju pitanje. Pitanje za Gorski Kotar, onda koliko će Pa sad sa ovim dodatnim pojačanjem trebao bi iznositi negdje oko 4,5 milijuna kuna na godišnjoj razini. Hvala.